Koliko ja znam, radi se o Nacionalnom vijeću za borbu protiv korupcije. Gospodin Planinić je odvjetnik, zar nije? U čemu je problem? Da je možda iz platforme 112, iz dokumente, iz Centra za mirovne studije, onda bi odgovarao. Kad ga predlaže udruga U ime obitelji, on ne odgovara. Jel tako, gospodine Jovanoviću? Ja ne znam, jel vi ovdje sumnjate da je on nekompetentan za ovo ili vam on svjetonazorski ne odgovara? Hvala.